Sok od bazge, koji mnogi poznaju i kao sirup od bazge, priprema se od davnina. Veoma je zdrav napitak osebujnog okusa i mirisa. Bazga je ljekovita biljka koja se najčešće koristi pripremom soka ili čaja, a pomaže kod brojnih zdravstvenih problema. Osim ljekovitosti, sok od bazge konzumiramo jer je veoma ukusan i odličan izbor prirodnog soka. U nastavku ovog videa pričati ćemo o ljekovitosti bazginog soka te o receptu za njegovu pripremu. Bazga prirodno raste u Europi, Istočnoj Americi i Zapadnoj Aziji. Za uzgoj joj trebaju sunčana staništa sa bogatim vlažnim tlom. Samo drvo bazge može narasti do 10 metara visine. Ima ispucanu sivkastu koru, žućkaste listove i male bobičaste plodove. Sirup od bazge mnoge vraća u djetinjstvo kada su naše bake i djedovi tradicionalno pripremali ovaj sok koji je predstavljao zdraviju alternativu kupovnim sokovima. Sok od bazge proizvodi se od samih cvjetova bazge koje najbolje prepoznajemo upravo po njihovom osebujnom mirisu. Cvjetove viđamo u raznim dijelovima prirode, a njihov izgled ne može se zamijeniti. Sok se može pripremiti i od plodova bazge. Veliki razgranati cvjetovi sa mnogo manjih cvjetića većinom su bijele ili kremaste boje te ih beremo u komadu. Bazgin cvijet posebnog je i teškog mirisa koji nekome može odgovarati, no određenom broju ljudi može biti odviše težak pri disanju. Preporučuje se branje bazginih cvjetova tokom sunčanih dana u proljeće, podalje od prometnica i zagađenja u okolišu za najbolju kvalitetu cvjetova. Bazga ima jako malo kalorija, a sadrži vitamine A i C, kalij, kalcij, željezo i folate. Sami cvjetovi bazge nemaju značajnu nutritivnu vrijednost, ali sadrže vrijedne fitohemikalije koje mogu djelovati protuupalno, antimikrobno i antioksidativno. Cvjetovi bazge posjeduju ta svojstva upravo zbog fitohemikalija, karotenoida, fitosterola, polifenola. Za ovaj recept za sirup od bazge potrebno vam je 56 cvjetova bazge, 3 kg šećera, 5 litara vode i 70 g limunske kiseline koju možete zamijeniti sa sokom od 5 limuna. Cvjetove je potrebno pregledati i očistiti ukoliko ima nekih nečistoća ili insekata. Birajte veće cvjetove, a ukoliko su sitniji, 2 manja brojite pod jedan cvijet. Cvjetove nije potrebno prethodno prati kako ne bi saprali pelud sa cvijeta, pa je upravo to razlog zašto ju moramo brati daleko od prometnica. Nakon što ste pregledali i prebrojali sve cvjetove, vrijeme je da dodate vodu. Na ovaj broj cvjetova, to jest 56 cvjetova, dodajemo 5 litara vode. Bitno je da svi cvjetovi budu pod vodom i da puste svu svoju lijepu aromu. Nakon što dodamo vodu, poklopit ćemo posudu u kojoj se nalazi naša bazga i ostaviti da tako stoji 24 sata. Nakon 24 sata vrijeme je da procjedimo našu bazgu. Prvo ćemo izvaditi ove veće cvjetove lagano istišćući kako bi iscijedili svu vodu. A nakon toga ćemo detaljno procijediti kroz cjedilo kako bi ovi sitni cvjetovi ostali vani, a nama bi ostao samo čisti sok. Ukoliko nemate dovoljno gusto cjedilo, možete da koristite i gazu, tako ćete detaljno procijediti sok.
Nakon cijeđenja vrijeme je da dodamo šećer. Na ovu količinu cvjetova i vode dodajemo 3 kg šećera. Sve to lijepo izmiješamo i dodajemo limunsku kiselinu. Ja sam dodala 70 g limunske kiseline, to jest limuntosa, a vi možete to da zamijenite sa sokom od 5 limuna. Sve to dobro promiješajte i ostavite da stoji naredna 24 sata. Tokom tog vremena po nekoliko puta promiješajte ovaj sok kako bi se šećer što bolje rastopio. A nakon što su prošla još 24 sata, sok stavljamo da prokuha. U međuvremenu oprali smo naše flaše i stavljamo ih na 160 stepeni nekih 15 do 20 minuta da se steriliziraju. Naše flaše vadimo dok su vruće i u njih sipamo vruć sok te odmah zatvaramo. A cvjetovi bazge se mogu sušiti za čaj. Potrebno ih je sušiti u hladu, nikako na suncu. Na ovaj način oni će zadržati prirodnu bijelo-žutu boju, a osušeni cvjetovi se mogu samljeti i čuvati na suhom i tamnom mjestu. Možete ih čuvati u staklenim posudama ili papirnim vrećicama. Suhe cvjetove se ne preporučuje čuvati duže od 12 mjeseci. U slučaju da cvjetovi potamne i ranije, potrebno ih je baciti. A ono što je bitno kod bazge da se napomene jeste da se ne smije jesti sirova bazga. Plodovi crne bazge su u sirovom stanju toksični. Nakon što je sok prokuhao, odmah ga onako vrućeg sipamo u već pripremljene i sterilizirane boce. Boce je potrebno odmah nakon punjenja dok su još vruće zatvoriti i ovako pripremljen sok može vam trajati doslovno godinama. Vrlo je bitno da su boce dobro zatvorene jer će vam na taj način sok duže trajati i neće se pokvariti. A ovako pripremljen sok, ukoliko imate prostora, možete spremiti u plastične boce te zalediti. Od ove količine cvjetova dobila sam ukupno 7 litara soka koji se razblažuje sa vodom, to jest sirupa od bazge. Spremite ga na tamno i hladno mjesto, a vjerujem da se tamo neće dugo zadržati, već da će se brzo potrošiti. Ovako pripremljen sok od bazge potrebno je po ukusu razblažiti sa vodom. I ne brinite, ova količina šećera nije štetna za vaše zdravlje. Sok se razblažuje sa dovoljnom količinom vode, a bazga sa druge strane ima dosta dobrobiti za vaše zdravlje. Bazga ima antioksidativni i protuupalni učinak, pomaže pri mršavljenju, ima učinak laksativa, pomaže u borbi protiv alergija koje su uzrokovane peludima, olakšava intenzitet simptoma astme, poboljšava probavu, odličan je izbor za olakšavanje simptoma upale dišnih puteva. Poznata je po svojem antivirusnom i antimikrobnom djelovanju, pomaže u jačanju imunološkog sustava. Sprečava oboljenja poput gripe i prehlade te osigurava dokazano antimikrobno djelovanje. Sok od bazge je stoga idealan dodatak kod oslabljenog imuniteta i veoma zdrava alternativa uobičajenim sokovima. A kao što sam rekla, osim za pripremu soka, bazga se koristi i za pripremu čaja, tako da se cvjetovi dobro osuše nakon branja i skladište na suhom mjestu do konzumacije. Bazgin čaj poželjan je kod prehlade i gripe jer potiče znojenje i smanjuje respiratorne probleme.
S obzirom na to da se sok od bazge proizvodi od cvjetova bazge i šećera, domaći sok možete napraviti u potpunosti bez konzervansa. Za to će vam pomoći limun i limunska kiselina koja je prirodna tvar i služi za produžavanje roka trajanja brojnih namirnica u prehrambenoj industriji. Iskoristite ovo vrijeme cvjetanja bazge kako bi cvjetove osušili za čaj, pripremili ovaj osvježavajući sok ili jednostavno je dodajte na 24 sata u bokal vode sa limunom, kako bi osvježavajuće piće imalo dodatni ljepši okus bazge.